predsjednici sudova Srbi znaju da su pod mojom zaštitom. Vidite to. Ona nam Srbe štiti, ovaj, sudije, Dodik rekao Čović štiti u prezir, pa šta misli, ko nas, kakvi smo mi to sad? Dozvolite dalje čitati. Kaže, svi predsjednici sudova Srbi znaju da su pod mojom zaštitom. Pitajte Draženu Pejanović, predsjednicu iz Kalesije koja živi u Zvorniku, kad su je htjeli skinuti. I dalje je odgovorila, kaže, nije majka sina klela što se koska, nego što se vatio. Odgovorim njom. I tako dalje.